Centar za istočnu Europu sa svojim stručnjacima odabrao je 21 primjer najbolje prakse iz drugih centara, odnosno drugih europskih regija. Kontinuirano planiranje šumama temelji se na najnovijim dostupnim tehničkim rješenjima i satelitskim podacima s ciljem povećanja učinkovitosti u ekonomskoj, ekološkoj i socijalnoj dimenziji. Forlog je softver za upravljanje šumama i povezani s udaljenom bazom podataka dostupnom putem interneta, a korisnici mogu pristupati putem računala ili mobilnih uređaja. Mobilna aplikacija na pametnom telefonu omogućuje unos podataka o aktivnostima sa terena. ComSilva je projekt u okviru kojeg je razvijena komunikacijska i savjetodavna pomoć za privatne i javne šume te komunikaciju s vlasnicima šuma i intenziviranje odnosa s javnošću u šumarstvu. Cilj plana za socioekonomsku aktivaciju šumskog sektora je promicati socioekonomske aktivnosti sa sljedećim glavnim ciljevima: doprinijeti diverzifikaciji gospodarskih aktivnosti u ruralnim područjima, povećati broj zaposlenih u šumarskoj djelatnosti, poboljšati prihode radnog stanovništva u šumskom sektoru, poboljšati životne uvjete stanovnika ruralnih područja vezanih uz šumske aktivnosti, povećati veličinu šumskog posjeda i postići ekonomski učinkovite površine za održivo gospodarenje šumama, doprinos povećanju dodane vrijednosti šumskih proizvoda. Zajednički drvni terminali služe za prikupljanje i privremeno skladištenje drva iz više malih šuma sa istog područja. Dobar primjer je u regiji Laponija gdje su drvni terminali izgrađeni pored željezničkih prometnica, što dodatno olakšava i pojeftinjuje sam transport. Također, izgradnjom i strateškim raspoređivanjem terminala očuvat će se biljni i životinjski svijet. Fragmentirana vlasnička struktura jedan je od glavnih izazova mobilizacije drva u Europi. Rasprostranjeni manji šumski posjedi uz otežan pristup šumi rezultira visokim troškovima za sječu drva po hektaru. Objedinjavanje šuma je započelo u Finskoj krajem 1800-ih. Početkom 2019. godine u Finskoj je bilo 460 zajedničkih šuma, što je u posljednje vrijeme sve rasprostranjenije. Ukupna površina zajedničkih šuma raste i iznosi već više od 700.000 hektara. Najmanja šuma manja je od 20 hektara, dok je najveća na površini od preko 90.000 hektara. Izmjene zakona o šumama olakšale su integraciju zajedničkih šuma i stvaranje novih zajedničkih šuma. Smjernice za financiranje razvijene su na inicijativu udruga za poboljšanje profesionalnih informacija, obuka i mobilizacije svojih članova, odnosno regrutiranje novih članova, dok su smjernice za financiranje doprinosa šumarstva razvili šumarski savjetnici iz Ureda za hranu, poljoprivredu i šume. Aplikacija Moti koristi smartphone tehnologiju za jednostavno i praktično snimanje ključnih varijabli koje se tiču stanja šuma. Aplikacija je posebno dizajnirana za šumarske stručnjake da na jednostavan, troškovno učinkovit i pouzdan način zabilježe ključne dendrometrijske varijable poput bazalnog područja, broja stabala po hektru, visine i debljine stabla. Kemera financiranje namijenjeno je kao potpora upravljanju privatnim vlasnicima šuma. Svrha akta o financiranju održivog šumarstva Kemera je ekonomski, ekološki i socijalno održiv napredak u korištenju šuma i drvne sirovine. Woodvetija projektom se želi potaknuti potražnja za lokalnim švicarskim drvom pomoću ciljanih reklamnih mjera. U kampanji se nastoji naglasiti ekonomska, ekološka i društvena vrijednost održivog gospodarenja šumama, podizanje svijesti o važnosti održivog gospodarenja šumama i prihvatljivih šumsko-kulturnih mjera u švicarskim šumama, upoznavanje različitih koristi za društvo. Martelloscopes je dio šume veličine 1 hektara na kojem se vrše testiranje i mjerenja u svrhu prikupljanja statističkih podataka za cijelu šumu. Koristeći softver i mobilne uređaje, koncept omogućava izravnu povratnu informaciju o odlukama u šumarstvu i povezanim ekološki i ekonomskim učincima. Šumarski stručnjaci, donositelji odluka, znanstvenici ili druge zainteresirane skupine mogu izravno i objektivno na terenu razgovarati o različitim strategijama upravljanja i njihovim posljedicama. Bavarska šumarska škola je trening i edukacijski centar koji pruža potporu šumarskim udruženjima u ispunjavanju njihovih zadataka. Odgovorno je tijelo za obuku poduzetnika i stručnjaka koji žele dodatno usavršavanje. Poduzetnici koji rade u djelatnosti grijanja i topline proizvode toplinu za kupce korištenjem obnovljivih krutih biogoriva. Posljednjih desetljeća ovaj operativni model postaje sve češći u Finskoj. Oko toplotnog poduzetništva formirali su se različiti sektori vještina kao što su obuka, istraživanje, savjetovanje i proizvodnja opreme. Klaster znanja o toplotnom poduzetništvu osnovan je u Finskoj. Sjeverna Rajna-Vestfalija je najgušće naseljena država u Njemačkoj. Intenzivnije nego bilo gdje drugdje ovdje šume imaju ekonomsku, ekološku i socijalnu funkciju. Klimatske promjene i sve veća potražnja za resursima zahtijevaju dodatne zahtjeve i brigu za šume. Da bi se ispunili svi ti zahtjevi, šumama se mora gospodariti na način koji je održiv i obziran za budućnost.
Ovim projektom se nastoje pronaći zajednička rješenja između svih dionika, koja će pridonijeti održivom upravljanju šumama i prirodom. VBV logistika, optimizacija lanca sječe drveta i mobilizacija u privatnim šumama ima za cilj poboljšati protok informacija i materijala u procesu opskrbe drvom šumarskih udruga Traunstein, Rosenheim i Holzkirchen. Ekor je napredni kompozitni panel za zaštitu okoliša načinjen pretvorbom obilnih celuloznih vlakana, topline i tlaka. Ekor je razvijen na principima smanjenja i razvrstavanja otpada s ciljem rješavanja jednog od najizazovnijih ekoloških problema na svijetu, odlaganja i razvrstavanja otpada. Ekor omogućuje da se otpadni materijal, obično spaljeni ili odlagani, pretvore u jak i izuzetno svestran strukturalni kompozitni panel od kojeg se mogu proizvesti mnogobrojni ekološki superiorni, netoksični, čisti i zdravi proizvodi visokih performansi za široku primjenu i različita tržišta. Foret Data je operativna kolaborativna platforma za sve dionike u sektoru šuma, drvo, papir. Svaki dionik ispunjava podatke koji se odnose na mjesto sječe, vrsta radova, površina, datum intervencije, procijenjeni obujam, karakteristike zemljišta, kako bi se popunili obrasci za deklaraciju na internetu, te se podaci šalju nadležnim službama, općine, udruge i drugo. Platforma pruža dionicima online alat za mapiranje, ucrtavanje, obilježavanje, izradu dokumenata, dijeljenje informacija i drugo. Aplikacija je razvijena za regiju Francuskoj, ali se može prilagoditi i za druge regije. Protok podataka između partnera u šumarstvu i drvnoj industriji je nepredvidiva prepreka u pogledu vremena u lancu opskrbe. Danas se sve informacije i dokumentacija odvijaju papirnatim putem, dok su digitalna rješenja skupa i komplicirana za upotrebu. Eldat omogućuje prijenos svih potrebnih podataka te predstavlja važan alat u upravljanju lancima opskrbe. Neosilvak, online aukcija drvne sirovine, ima za cilj korištenje novih tehnologija kako bi se sustav prodaje drva učinio ekonomičnim i dinamičnim, te da olakša razmjenu informacija kako bi se povećala mobilizacija drva i uključili vlasnici šuma u upravljanje. Prodaja se može pratiti na daljinu, putem interneta ili mobilnih uređaja. Sve je veća potreba za aktiviranjem vlasnika šuma da povećaju svijest o šumama i mobilizaciji drvne sirovine. To zahtjeva korištenje novih digitalnih alata za demonstraciju šuma i šumarskih operacija. Virtualna šuma je 3D vizualizacija koja kombinira stvarne podatke o šumi, GIS-u i tehnologiji. Koncept bio-A rafinerije predstavlja novi način proizvodnje prirodnih gnojiva primjenom metoda kružne ekonomije. U konceptu bio-A rafinerije drvni otpaci i biomulj iz tvornica papira se obrađuju u postrojenjima za bioplin koji proizvode energiju. Ostatak se osuši i koristi za proizvodnju peleta i prirodnih gnojiva. Koncept bio-A rafinerije je korištenjem otpadnih materijala iz drvne industrije i pepeo iz elektrana odličan je primjer kružne ekonomije i kaskadne uporabe drva.